Dobar dan svima. Djevojka u Jelkovcu, dječak u Belišću i mladi vojnik u Požegi, to je tek nedavni niz poznatijih slučajeva vršnjačkog nasilja, od kojih je posljednji, nažalost, imao smrtni ishod. Ako postavimo pitanje da li nas dojam vara, je li riječ isključivo o medijskom senzacionalizmu, zbog čega nam se čini da imamo veliki broj slučajeva vršnjačkog nasilja, ili je to doista utemeljeno u recentnoj statistici, onda možemo primijetiti da nas dojam, nažalost, ne vara. S obzirom da već dulje vrijeme pratim trendove i da sam upravo dobila najnoviju MUP-ovu statistiku koja se tiče vršnjačkog nasilja, moram upozoriti na sljedeće zabrinjavajuće trendove. Kazneno djelo vršnjačkog nasilja naraslo je čak 40% 2022. godine u odnosu na 2021. godinu. 2021. godine imali smo 298 slučajeva, a 2022. 418, što je nastavak negativnog trenda i od prethodne godine, kada je raslo za 11%. Udio ženskih počinitelja također polako, ali nažalost sigurno raste. 2020. bilo ih je 10%, a 2022. imamo ih već 14%. Isto tako, nanošenjem kaznenog djela teške tjelesne ozljede naraslo je za 106,7%, a iskorištavanje djece za pornografiju za 81,4%. Kada govorimo o iskorištavanju djece za pornografiju, želim napomenuti da je to također nastavak prethodno uočenog negativnog trenda koji je zabilježen još za vrijeme COVID pandemije. Naravno da je međuvršnjačko nasilje manifestacija dubljih problema, često mentalne prirode. Tako da, nažalost, moram konstatirati da i u svim mlađim dobnim skupinama imamo i porast pokušaja samoubojstava. Do 14 godina taj porast je 71,4%, u dobnoj skupini od 15 do 18 godina 10,7% i u dobnoj skupini 19 do 25 godina 20%. S obzirom da nam oba trenda, onaj koji govori o sklonosti fizičkom konfliktu i onaj koji govori o mentalnom zdravlju djece, imaju izrazito lošu tendenciju, krajnje je vrijeme da postavimo pitanje što se to događa s našom djecom i što možemo učiniti da suzbijemo ove negativne trendove. Prateći preporuke i analize nadležnih slučajeva, možemo primijetiti da je razorna kombinacija negativnih posljedica zatvaranja u vrijeme pandemije, inzistiranja na 5.0 uspjehu da bi se moglo upisati u srednje škole i komunikacija s okolinom koja je bila u vrijeme pandemije svedena na minimum, ali i virtualizacija naše stvarnosti koja postavlja nove i nedohvatljive standarde ljepote i uspjeha pred mlađe generacije, dovela do ovakvih posljedica po vršnjačko nasilje i po mentalno zdravlje djece. Međutim, s obzirom da cjelokupna struka upozorava da će upravo mentalno zdravlje najviše stradati u našem stoljeću, koje se stoga može nazvati i stoljeće depresije, ovdje jasno izražavam zabrinutost da nije riječ tek o prolaznom trendu koji se može povezati isključivo s pandemijom, nego je riječ o duljem problemu koji će nas pratiti u narednom razdoblju. S obzirom da je riječ o najranjivijoj društvenoj skupini, naš odgovor treba biti i strateški i sustavan, ali i dugoročan. U tom smislu želim upozoriti na nekoliko preporuka koje još uvijek nisu provedene u djelo. Premda je krajem prošle godine konačno donesen strateški okvir zaštite mentalnog zdravlja, način njegovog praćenja i implementacija, akcijski planovi koji su u njemu naznačeni, još uvijek nisu doneseni i nisu stupili na snagu. Kao što stručnjaci upozoravaju, da bi se zaštitilo mentalno zdravlje djece, a samim time i spriječilo međuvršnjačko nasilje, potrebno je što prije uvesti screening, odnosno probir djece koja mogu biti sklona takvom obliku ponašanja ili koja imaju određene psihičke probleme, da bi ih se na vrijeme moglo prepoznati i te probleme na vrijeme sanirati. Isto tako, potrebno je povećati broj stručnjaka koji će se fokusirati na mentalno zdravlje djece u svim odgojno-obrazovnim ustanovama, gdje se naglasak konačno treba staviti i na odgoj, a ne samo na obrazovanje.
U tom smislu, s obzirom da je najugroženija skupina adolescenti između 13 i 17 godina, da pratimo veliko srozavanje mentalnog zdravlja mladih, porast samoozljeđivanja i svih ostalih negativnih trendova, očekuje se brži, konkretan odgovor resornog ministarstva koji će omogućiti nadležnim stručnjacima da svoje preporuke provedu u djelo. Ponovit ću zaključno, doista kada govorimo i o međuvršnjačkom nasilju i o porastu pokušaja samoubojstava, već nekoliko godina zaredom primjećujemo negativne trendove. Očito nije učinjeno dovoljno da bi se oni suzbili jer se nastavljaju, stoga ovim putem apeliram na nadležno ministarstvo da konačno donese akcijski plan i još više da ga provede u djelo, da zaštitimo mentalno zdravlje naše djece i da spriječimo porast međuvršnjačkog nasilja koje je prisutan u našem društvu.